ujutra rana, kad zauri se brazda dana i sunce najavi svoj dolazak. Zamirišu lipe u zraku, a misao krene daleko od mog uzglavlja, pored rijeke gdje grad moje mladosti spava. Budim sjećanja na dane spokoja u krilu tvom. Natopljena živim slikama kraja gdje svaki kamen spava duboko u srcu mom. To prošlost korača cestama moga bila, dok sam još dijete bila i sanjala život i ljubav na obroncima tvojih planina. Visoko, gdje se ptice gnjezde, gdje se uče raširiti krila da budu spremna za let. Nebom ispune dušu, nahrane se gladnim pogledima, novim prostranstvima i beskrajima. Ja sam jednom ta ista ptica bila, odljetela, ali bez krila. Još ih čujem u srcu svom.